Thank you.
pozdravljam gledatelje slovenačkih i hrvatskog govornog područja. Danas sam gost u Stolcu i lijepo pozdravljam dekana župnika Don Rajka u Stolcu, pa nisam si manjena. Uvijek hvala vam lijepa na pozivu i ja isto također pozdravljam sve gledatelje ove emisije. Drago mi je da sam došao, da ste naš gost na želju naših gledatelja emisije Pod po ti. Možda bi vas zamolio na početku da sad se gledateljima ukratko predstavite. Pa evo, ja sam Don Rajko Marković, župnik sam ovdje u Stolcu. Već sam ovdje 14 godina. Rodio sam se na ovom području Stolačke općine, selo Prenj Dubrave i župa Dubrave Prenj. 1953. godine završio sam školu osnovnu i nižu i višu u Dubravama. Poslije toga dobio zvanje svećeničko i pošao u Sjemenište u Dubrovnik i završio srednju školu, gimnaziju 4 godine Ruđer Bošković u Dubrovniku. Poslije toga sam pozvan u vojsku i služio sam vojsku u Sloveniji u Postojni i to pješadija. Nama nije u to vrijeme ni bilo ništa drugo ponuđeno nego da budemo brdska pješadija. Tako da sam služio 15 mjeseci u Sloveniji, u Postojnu sam došao, nakon toga dobio sam odkomandu u Ljubljanu, u Šentvid. I kad sam ušao u Šentvid, u kasarnu, odmah sam primijetio ovo je neko crkveno zdanje. Kasnije sam saznao da je to crkvena institucija bila koja je crkvi oduzeta i tu je bila vojarna u komunizmu. Pa sam upoznao Sloveniju uzduž i poprijeko, stekao brojne prijatelje, išao kao vojnik na svetu misu i u Postojnu i u Sloveniju i u Ljubljanu, iako se to nije smjelo, ali nekako sam to uspijevao i zahvaljujem se župnicima koji su vrlo lijepi, koji su sretljivi bili prema meni kao vojniku i predstavio sam se da sam duhovno zvanje i vrlo su me lijepo prihvaćali. Nakon toga sam, kad sam se vratio iz Slovenije iz vojske, onda sam napisao biskupu molbu i otišao sam u bogosloviju u Sarajevo. I tu sam bio 6 godina. Naš studij svećenički traje 6 godina. Bogoslovija, kad sam završio studij u Sarajevu, zaređen za svećenika, 1978. godine, službovao najprije kao kapelan u župi Gabela Polje kod Metkovića, između Čapljine i Metkovića, poslije toga otišao za kapelana u župu Hrasno, svetište Kraljice Mira, zaleđe Neuma, i tu sam najprije bio kapelan, poslije župnik, upravitelj svetišta, tako da sam u Hrasnu ostao 19 godina. I ima 14 godina, došao ovdje u župu Stolac i tu sam sada do volje Božije biskupove. Lijepo. Jer ja sam ovdje našim gledateljima kažete, gdje sam ja danas vaš gost, zato što neki od naših gledatelja i posjete Međugorje, pa možda kako će doći do vas, kad se vidi misli, možda pogledaju si okolinu koja je vrlo lijepa. Vi ste ovdje sada, baš u ovom improviziranom studiju ovdje, u župnoj kući u Stolcu, koja je napravljena 1865. godine u vrijeme Turske, dobrovoljnim prilozima Lijonskog društva iz Francuske, koji su osjetili da treba pomoći katolicima pod turskom vladavinom i onda su oni poslali novac i uradila se ova kuća koja je u prizemlju bila kapela, pomoćna crkva, a na katu je stanovao župnik. Jer Turci nisu dopustili nikakav vanjski znak, nekako su s mukom dali dozvolu za pravljenje ove kuće, ali vanjskog znaka nema. Obični krov, sve obično, a unutra možete imati svetu misu i molitve, tako da smo mi sada u župskoj kući koja je iz toga vremena. I mi smo u Stolcu, u gradu i župi Stolac, koja je odavle do Čapljine jedno 25 km, iz Čapljine do Međugorja jedno opet 25, tako do Međugorja možda između 40 i 50 km. I evo, ovdje smo u Stolcu, rado primamo sve namjernike i sve goste i prijatelje, ovdje je svijet jako gostoljubiv, tako kogod dođe u Stolac, ponijeći Stolca lijepo uspomene. Lijepo, lijepo. Sada bih vas zamolio da nam predstavite vašu župu Stolac. Župa Stolac u sadašnjim granicama
Ustanovljena je 1863. godine. Dakle, ove godine 150 godina župe. I ovo je jedan fin jubilej koji ćemo lijepo proslaviti za patron naše župe Svetoga Iliju koji se slavi 27. Župa Stolac ima dva grada, Ljubinje i Stolac. Sjedište župe u Stolcu i to je i dekanasko sjedište. Župa Stolac danas ima 802 domaćinstva, kuće obitelji i u njima ima 3125 vjernika. Uglavnom su to Hrvati, katolici koji žive na ovim prostorima. Imamo jedno 30 sela i zaseoka prosuti po čitavoj župi i jedno 40 grobalja. Jesu to raštrkana sela, to je bilo stočarstvo, pa onda da ne bi pokojnika nosili daleko, onda odmah svako je zaselak i svako selo imalo svoje groblje. Imamo jedno 20 kapelica, malih crkvica, filijala u kojima godišnje reknem po jednu, dvije, tri mise, zavisi kakva je potreba. A ovdje u Župskoj crkvi u Stolcu govorim svake nedjelje 3 svete mise, 8, 9 i po 11 sati i uglavnom crkva bude duhom puna, dobro posjećena, čak ponekad bude i vani svijeta ako je lijep dan. U župi imamo dosta aktivnih mladih koje kroz svoje razne udruge, skupine, grupe, klape, imamo i preko 15 i preko 300 mladih uključeno je u život ove župe, od najmanjih pa do studenata, a pogotovo i ostale i ostali uzrasti u župi su dobro uključeni u život župe. U župi imamo osnovnu školu koja broji oko 360 učenika, Hrvata, katolika, idu po hrvatskom programu. Imamo srednju školu u kojoj ima 320 mladića i djevojaka u srednjoj školi u nekoliko raznih ogranaka. U župi se živi prilično teško. Rat je učinio puno zla na ovim prostorima, oni ljudi se bore, ne daju sobu pomalu Hrvatsku, zarade nešto, rade nešto na svojim gospodarstvima, domaćinstvima, radi nešto i po Stolcu, u raznim firmama, ustanovama, tako da evo svijet živi teško, ali hvala Bogu nema niko glada. Ovdje imamo i prognanika iz Bosne, pogotovo iz središnje Bosne, imamo to nekoliko stotina koji su ovdje došli ne svojom voljom, nego su protjerani. Ovaj je svijet vrlo lijepo primio, lijepo su se i oni uklopili i tako podnijeli su i razne svoje običaje, što i ja potenciram da i drže ovdje. Tako imamo ovdje i folklorno društvo stolačko, autohton ovoga kraja, ali imamo tako i folklorno društvo bosansko, izvorno bosansko kolo, pa mi je drago da imaju svoje nošnje, imaju svoje pjesme, svoje običaje, nek svak svoje gaji, nek svak bude na svoje ponosan, a naravno svi ovdje pripadamo jednoj svetoj katoličkoj crkvi i svi smo ovdje jedni. Mi se nalazimo sada u župnoj crkvi Svetoga Ilije proroka u Stolcu. Ova župna crkva sagrađena je za vrijeme Austro-Ugarske 1902. do 1906. godine. U ovoj se crkvi svake nedjelje govore 3 svete mise, 8, 9 i po, 11 sati. I služi se kako kada, nekad jutarnja misa, a nekad večernja misa. Uvijek su mise i radnjim danom i nedjeljom dobro posjećene. U ovoj crkvi nalazi se sakralna galerija od raznih naših hrvatskih umjetnika. Mi sada ovdje gledamo sliku Svetoga Ilije, ulje na platnu. Sveti Ilija na kolima ognjenim. Uglavnom su ovdje zastupljeni umjetnici Žapčić, Božić,
i još neki više ili manje poznati. Ovo je sada kardinal Alojzije Stepinac, koji je bio stup hrvatskog katoličkog puka za vrijeme komunizma. Mi sada gledamo sliku blažene Marije Petković, redovnice, koja je proglašena blaženicom katoličke crkve. Do nje se nalazi slika svetoga Marka Križevčanina, mučenika, koji je svoj život dao za Kristovu vjeru. Mi sada gledamo sliku prvoga hrvatskog sveca, svetoga Nikole Tavelića, koji je u svetoj zemlji pred kadijom dao svoj život za Isusa Krista. Ovdje sada imamo križni put, 14 postaja, ulje na platnu, koje je uradio umjetnik Božić, i ovdje svijet vrlo rado obavlja pobožnost križnog puta i u crkvi i izvan crkve, i privatno i zajednički kad se okupimo na zajednički termin križnog puta. Uglavnom ovdje prevladava crvena boja Isusova, tako da je na svakoj postaji prepoznatljiv Isus u svome crvenom plaštu. A sad imamo 4 sveca katoličke crkve koji stolački puk štuje na poseban način. Ovo je sveti Mihovil, koji je sladao vraga Sotonu đavla, a on je zaštitnik Trebinske biskupije i mnogih kapelica i crkava na području Trebinske biskupije. Do njega se nalazi slika svetoga Jure, koji je svetac iz prvih stoljeća, iz drugoga u treće stoljeće. On je podnio mučeništvo u Rimu za vrijeme cara Dioklecijana. On je bio zapovjednik careve tjelesne straže. Bio je optužen da ne poštuje cara kao Boga, nego da vjeruje u nekoga kršćanskog Boga. On je rekao caru: ti si car, ali nisi Bog. Ja vjerujem u svoga pravoga jedinoga Boga. Podnio je mučeništvo, zato ga svijet kršćanski jako puno štuje i voli, i njemu se moli. Sveti Nikola, biskup omiljeni svetac svega kršćanstva, također iz prvih kršćanskih stoljeća, iz trećega na četvrto stoljeće. Rodio se na istoku u Liciji, današnja Turska. On je poznat po svojoj darežljivosti. Naslijedio je veliki imetak od svojih roditelja, svega ga je razdao siromasima i pogotovo djeci. Zato ga djeca vole i zato za svetoga Nikolu daju se darovi maloj i velikoj djeci. Sveti Ante, koji je redovnik Franjevac, živio je iz 12. na 13. stoljeće. On je omiljen u čitavom svijetu katoličkom, a posebno u Hercegovini. Njega vole i mladi i stari, njemu se utječu u molitvu svi uzrasti katoličkog puka. On je drag zato što i sam mu se Isus ukazao, zato ima u svome naručju dijete Isusa. Njemu se hodočasti, njemu se moli, postaje se njemu utorci, obavljaju se njemu zavjeti, razne pobožnosti, omiljeni svetac u katoličkog puka u Hercegovini. A sada imamo na sjevernoj strani crkve 4 evanđelista. I svece i evanđeliste, to su Matej, Marko, Luka i Ivan. Evanđeliste jako poštuje i štuje hercegovački katolički puk i puno imena ima koja svojoj djeci daju imena ove četvorice evanđelista. Imamo sliku blaženoga Ivana Merca, koji je proglašen blaženim jer je djelovao u Banjalučkoj biskupiji. On je vjernik, civilna osoba, profesor, bio profesor u Zagrebu na sveučilištu, ali uzoran vjernik, katolik,
i zato ga je papa proglasio blaženim i stavio ga za uzor sve muške katoličke mladeži i svih očeva da im bude dobar primjer da se može živjeti u civilnom životu i svijetu, a biti dobar svjedok katoličke vjere. Imamo sliku bezgriješnog začeća blažene djevice Marije. Kad se Gospa ukazala u Lurdu 1858. godine, onda se predstavila svetoj Bernardici, ja sam bezgriješno začeće. Jer je u to vrijeme proglašena dogma bezgriješnog začeća, mnogi su toj dogmi oponirali, suprotstavljali se i zato je upravo znakovito bilo da se Gospa u Lurdu Bernardici predstavila bezgriješno začeće i rekla tu poruku prenesi svećenicima i biskupima. Na glavnom oltaru u sredini imamo zaštitnika svetog Iliju, a s lijeve i s desne strane prvaka apostolske svetoga Pavla i svetoga Petra. Svijet u Hercegovini jako puno štuje ove apostolske prvake, zato imamo i puno kapelica i crkava njima posvećeni. Jedan drži knjigu, a drugi drži ključe. Jako puno ima imena u Hercegovini Petar i Pavao. I oni su apostolski prvaci, svi je do njih drži i znaju da na njima počiva apostolsko učenje. Mi sada stojimo pred jednim kamenim starim zdanjem koje je umjetnička galerija i muzej. Ovdje je nekada za vrijeme Turske i za vrijeme Austro-Ugarske od 1872. do 1885. i 6. bila škola i koja je jedina bila za vrijeme Turske na ovim prostorima i župnik Stolački je bio u njoj glavni predavač, on je bio i direktor i predavao je sve predmete i odgajao prve hrvatske katoličke intelektualce kroz školovanje djece u ovoj školi. Oni su nakon osnovnog školovanja ovdje išli dalje po svijetu i tamo se školovali. Poslije, kad je više došlo drugo vrijeme, onda smo odlučili ovdje u ovo zdanje staviti umjetničku galeriju i muzej. I sada je to u ovoj zgradi, tu ljudi dolaze, obilaze, gledaju, slikaju i ona svjedoči kroz povijest da je tu bila škola, a danas je kultura, galerija i muzej. Mi se sada nalazimo u etnografsko-etnološkom muzeju Župe Stolac. Ovo su sve artikli i stvari koje su ljudi ovoga kraja stoljećima upotrebljavali. Tu se nalazi ognjište. Ono je bilo centar i središte života ljudi na selu. Tu se jelo, molilo, razgovaralo, pričalo, radilo, učilo. Sve je bilo uz ognjište i to je to ognjište kameno sa strane dva kamena kreveta, a ovo je gore regal ondašnjega vremena, namještaj. Tu su kameni rekviziti i tu je gore iznad sve ono što se upotrebljavalo u jednoj kuhinji, u domaćinstvu, u poljoprivredi. Tu je stan na sred kuće gdje su majke brižno tkale i sve ono što je bilo potrebno za odjevne predmete. Također su tu okolo svi ovi drveni sudi koji su se upotrebljavali za mlijeko, za pčele, za vodu, za sir, kajmak i sve ono što je bilo potrebno jednom domaćinstvu. Također se tu nalaze i neke stvari od vune, jer se sva odjevni predmet je bio sav od vune. Zato se vuna tu češljala, gargašala, prela, plela i onda se kasnije tkala, tako da je sve odjevno bilo od vune. Imamo gore i dvoje u narodnoj nošnji, oni sada nisu u vuni, to je sada štof i drugi materijal, ali je takav prije bio u prijašnjim vremenima od vune.
Ovo je stari način pečenja hostija. Dakle, hostija se peče samo od brašna i vode. Ne smije nikakvi drugi dodataka biti. I to pravo, potpuno pšenično brašno. I onda bi se ispod ovog aparata naložila vatra, on bi se dobro ugrijao i onda bi se gore stavljao tanko, tanko kao najtanja palačinka. Stavljao bi se brašno i voda i onda se, a ovo su gori imaju ove oznake, IHS ili križ, i onda druga osoba stavlja od ozgor na ovo ugrijano i onda ono što je viška ode sa strane, obreže se nožem, vrati se ponovo nazad i onda se to uzme i onda se stavi na jednu dasku i onda se velike hostije ovim režu, upre se od ozgor i to se izreže, vrati se ponovo, a male hostije idu sa ovim malim aparatom i onda se to stavi tako i stavlja se u neku posudu. A onda je kasnije došao malo zgodniji aparat, pa bi se onda uvlačilo ova ispečena kao palačinka, to se malo slobodno služim riječnikom, stavljalo bi se ovdje, upre se od ozgor, dolje, i onda hostija propada ovdje u ovu malu ladicu. To je već malo naprednije bilo, a danas je puno naprednije. 14 hercegovačkih svećenika koji su svoje živote dali kao svjedoci vjere i rodoljublja u Drugom svjetskom ratu i poraću, a svi su djelovali i u Trebinsko-Mrkanjskoj biskupiji. U godini svećenika 2010. u znak poštovanja i zahvalnosti prema uzornim pastirima postavi smo njihove portrete u ovu stolačku galeriju. Ovdje na Radimlji, na 3. kilometru od Stoca prema Čapljini, nalazi se spomenik žrtvama Drugog svjetskog rata. Komunisti su 1945. godine pobili brojne Hrvate katolike. Kad je križni put krenuo s Blajburga prema ovamo Hercegovini i Bosni, onda je jedan križni krak križnog puta u Mostaru odvojen prema Stolcu. Kažu povjesničari da je u tome križnom putu od Mostara do Stolca bilo oko 10.000 Hrvata katolika. Kad su ih doveli u Stolac, sve su ih pobili i pobacali u okolne jame i jarke. Taj je spomenik podignut tu u čast njima i mi tu svake godine u mjesecu svibnju služimo svetu misu u koncelebraciji više svećenika, brojnoga puka i molimo za pokoj njihovih duša, ali uvijek bude pomalo koje predavanje iz povijesti da ipak pamtimo što nam se u povijesti uradilo sa željom da se to više nikad ne ponovi. A sada dalje imamo nekropolu Stećaka na Radimlji, koja je poznata po čitavoj Europi. Ona potječe iz vremena 15. i 16. stoljeća. To su nadrobni spomenici kršćanima malo imućnijega stanja, koji su mogli sebi još za života isklesati svoje spomenike, pa i onda njihova djeca postaviti njima nakon smrti. Ili su i njihovi potomci stavljali njima nakon njihove smrti. To je znak da je tu bilo kršćanstvo dobro razvijeno, ukorijenjeno i to je način sahranjivanja svojih pokojnika koji su bili imućni u to vrijeme. Tu se nalaze brojni križevi, tu se nalaze razni ploče, plohe, sanduci. Oni su uglavnom vrlo lijepo izrezbareni i sve su na njima kršćanski motivi. Vrlo malo ima teksta pisanoga jer je svijet bio nepismen, ali su zato kršćanski simboli, na jednome čak ima čitavo vjerovanje od početka do kraja bez jednoga slova sve napisano sa simbolima.
Tu dolazi svijet, ekskurzije iz raznih krajeva Europe, to se tu gleda i to svjedoči i pisana jedna povijest na ovakav način, na ovakav način na ovim prostorima. Sveti Ilija, prorok, sliko vidi ovdje. Sveti Ilija je veliki prorok starog zavjeta i veliki svetac kojega stočani jako puno vole i jako mu se puno mole. On je živio u 9. stoljeću prije Krista, dakle prije 3000 godina, a i sada ga štujemo i volimo kao da je jedan od nas stočana ovdje. On je bio prorok koji se borio za Božiju stvar. On je jedno vrijeme ostao sam, jedan jedini prorok, svi su drugi bili pobjedni. Izrael se izvrnuo, otišao u krivobožstvo, a onda došao na vlast kralj Ahab i njegova žena Jezabela. Ne zna se koje je bilo gore i ne zna se koje je bilo bezbožnije. Okrenuli se naopako, otkazali poslušnost Bogu Jahvi, jedinom pravom Bogu, okrenuli se Bogu Baalu. I to dobavili odmah u ti svijeta 400 Baalovih proroka i narod dezinformirali, izgonili ga iz prave vjere. Na jednoj strani svi ti proroci skupa s kraljem i kraljicom, na drugoj strani sam svet Ilija. Ma on je bio umoran više od svega toga i htio ići bježati u pustinju, bježati neku, da ga Bog vratio. Ilija, ja imam s tobom plan. I onda Ilija jedne prilike skupio sve te proroke, Baalove na jednu ledinu. E, hajmo sad ovdje mi varnuti ko je pravi Bog, vaš Baal ili moj Jahve. Hajmo staviti žrtvu na žrtvenik, pa se vi molite vašem Bogu, vi prvi počnite. A onda ću ja, čija se žrtva zapali sama ognjem s neba, to je pravi Bog. Mi onda počeli oko te žrtve, Baalovi proroci, plesat, tigat, molit, rezat se nožima, moliti svoga Boga Baala da zapali tu žrtvu, ništa. Podne, popodne, ništa. Kaže Ilija, e sad ću ja. On se pomolio Bogu Jahvi, Bože se mogući, Bože u koga si Izrael uvijek uzdao, pravi Bože, jedini Bože, sad pokaži moj svoju, neka vide ovi bezbožnici da si ti jedini Bog u Izraelu i nek se zapali ova žrtva na čudnovat način. Ogan s neba između tamo one žrtve, zapalilo se sve i onda kažu tvoj je Bog, pravi Bog. Nakon toga se Izrael počeo obraćati i vjerovati ponovo u pravoga Boga. Ovdje je svet Ilija jako popularan, on je gromovnik, on zapovjeda gromovima, on zapovjeda kiši, on zapovjeda suši, tako da ga svijet jako puno voli, poštiva, njemu se moli, pogotovo zato što je on bio na strani pravoga Boga i on je uzor vjere u pravoga Boga. Zato mu se ljudi mole da i mi ostanemo u pravoj vjeri. Lijepo, lijepo. Ko je zaštitnik vaše župe? Upravo svet Ilija. Svet Ilija zaštitnik, kad se župa osnovala 1863. godine, naši su ga pradjedovi uzeli za svoga zaštitnika. Mi smo ovdje na jednoj vjetrometini. Ovdje je, ovaj je narod, mučenički narod. Ovdje se uvijek progonila katolička vjera. I onda je svijet ovih krajeva birao svece koji su borbeni za Božiju stvar bili, koji su neustrašeni, koji se ne boje. Ilija se nije bojao. Zato su ga uzeli za svoga zaštitnika i on se slavi 20. srpnja, 27. svake godine. To je dan grada, dan općine, patron župe. Dođu naši seljenici iz čitavog svijeta, iz Australije, iz Amerike, iz Europe. Planira se na vrijeme godišnji odmor da se u stolcu bude za svetoga Iliju. Mi tada imamo i trodnevnicu, svetom Iliji, svaku večer više svećenika ispovijeda, narod dolazi, moli se svetom Iliji, obilazi zavjet, ispovijedaju se, pričešćuju se. Organizira općina isto tako po gradu razne športske događaje, turnire. Svaku večer pojeda svećenika predvodi sa strane svetu misu, ima propovijed,
prvo večer budu folklori, pa se skupi jedno 15 folklora od Dubrovnika do Slavonije, preko Bosne, onda dođu ljudi, osobe, folklori, mladi sa svojim najljepšim što imaju u svome kraju, pokažu to Storačkom puku, zatim bude onda na dan Svetoga Ilije, skupi se sila svijet, više tisuća, svake na godine slavlje predvodi po nekih biskupa sa strane, nekad naš domaći biskup Ratko iz Mostara, i onda bude svečana sveta misa, više svećenika dođe, masa naroda, onda naveč opet organiziramo nekog pjevača kojega svijet voli, pa naveč dođu obitelji, dođu gosti, prijatelji, tako da se onda s jednim rekreativnim programom završe dan Svetog Ilije u Stolcu. Ko vam pa pomaže pri pastoralnom radu u župi i kakav je duhovni život u vašem? Pa evo, pomažu najprije časne sestre. Ovdje su časne sestre Svetoga Vinka, Milosrdnice. Oni su ovdje pozvani od župnika i od biskupa 1966. godine. Najprije su došli 4, pa 3, sad imaju 2. Sestra Slava uglavnom drži domaćinstvo, a sestra Alojzija školu, vjeronauk, djecu, mlade, zborove, crkvu. Ona je organizator ovoga duhovnoga sa mladima, a sestra Slava drži ono što treba ovdje u domaćinstvu. Oni su prvi župnikovi suradnici i dobro rade i voli i narod. Drugi su suradnici župnikovi mladi, jako su aktivni. Rekao sam, preko 300 mladi uključeno je u aktivni život župe, pa imamo ministrante, pa imamo dječji zbor Slavuj, dječji zbor Modra Rijeka, imamo Klapu, 605 mlade, imamo djevojačku skupinu Angelus, djevojačku skupinu Vidoštačka Kraljica, imamo volontere, imamo apostolski maturanski zbor, imamo Katolička nogometna liga, imamo dva folklora, bosansko izvorno kolo, storački folklor, imamo razne sekcije mladi, dramska sekcija, baš sam ponosan na naše mlade iz Stolca. Onda se jave obitelji mlade, jave se muževi, domaćini kuća, žele pomoć, jave se žene sa svojom nekom aktivnošću, tako da, a onda stari svijet moli. To je velika pomoć. Oni mole za župnika, za časne sestre, oni mole za župu, za naše mlade, njima je krunica u ruci. To je velika pomoć. Naš je biskup ove godine osnovao dijelo za duhovna zvanja, da se molimo da nas Bog ne ostavi bez duhovnih zvanja, svećenika, redovnika, časnih sestara. Iz ove se župe javilo 344 osobe koje se žele moliti za duhovna zvanja. To je kapital. To je veliko duhovno blago. Dakle, svi oni pomažu na razne načine župniku i biskupu i svima nama koji radimo na ovim prostorima. Jedino s takvim dobrim narodom možemo im i dobro raditi. Ovo je vrlo lijepo. Eto ga, hvala Bogu. Ko je bio Marko Milanović? Marko Milanović je bio uzor mladić, mučenik. On je iz ove župe 1859. za vrijeme turske vladavine pošao je Marko sa još četvoricom momaka iz ovoga kraja da u proljeće, da gore u planinama posiju proljetnu sjetvu. Dakle, iz ovih krajeva svijet je išao sa stokom u planinu ljeti. Ovdje nema vode, nema paše, nema trave, a gore je i voda, i kiša, i trava. I onda bi ljudi otišli jeti gore sa svojom stokom i sitnom i krupnom, napasali stoku, skupljali sir, kajmak, kad se vrate ovamo, stoka je dobro ugojena, a sir bi kajmak prodavali na pijacama i ljudima koji su bili za to zainteresirani. A onda bi mlade momke poslali u proljeće da oni gore uzoru, posiju i posade ono što treba, jer gore je zemlja dobro rodna. I onda je Marko pošao s volovima, s konjima, on i jedan još dva katolika, dva pravoslavca, jedan musliman, pet momaka,
pošlo gore, ali kako je to u vrijeme Turske bilo, kako je bilo, i onda su ljudi bili gori, mnogi koji su se odmetnuli u komite, tako se to zvalo, i neki je bio Sava Čeović, koji je skupio neku družinu, oni odmetnika, jedno njih 70, i onda su pljačkali. Ko bi god naišao gore, stoku bi uzimali, odvodili, pljačkali sve ono hrane što su nosili ljudi i mnogo ubijali. E tako kad su ovih pet pomaka izišlo gore na tu planinu Morine i Somine, ta je ekipa tih Nikovića, odmetnika, stala pred njim, dajte volove, dajte konje i ko ste vi? I obično su ti gore ljudi koji su bili pravoslavci. Dvojica dignu ruke i kaže, mi smo pravoslavci, vi na stranu, nećemo vam ništa, samo volove dajte vam. On jedan kaže, ja sam musliman. Odmah ova iza vas za sablju, osjećamo vam. Vas dvojica, on jedan katolik se prepade, vidiš šta rade, i ja sam pravoslavac, na stranu. Ti, ja sam katolik. Pa znaš li ti da ti ja sada mogu glavu osjeći? Osjeći, ja sam katolik. 20 godina. On stoji kao stup, baš ponosno stoji ovak. Reci da si pravoslavac, nećemo ti ništa. Ja sam katolik, čuješ ti šta ti ja govorim? On stoji on, pa tako veličinom jednog agrologa do momka, pa stoji on, to su to brade do ove, kosa do sred leđa, sad je za, ali je to institucija, to je sila momka, koji ne popušta u svojoj vjeri. I on stav, nije lako sad i sablio manut, jer ne znam da se ta sablja ne vrati tebi, pa da njega ne prosijeću. Onda i oni malo, to što ga nagovaraju. Hajde, priznat, ne bi sad i oni odustali od svoje namjere da mu osijeku glavu. Pa evo, pa popusti ti, pa init ćemo, pa reci da nisi katolik. Ja sam katolik, a vi radite što hoćete. I onda sablja, sjetim u glavu. Opračkali i otišli dalje. Ovi vam javili župniku iz Dubrava šta se s Markom dogodilo i ste sa tim muslimanom, odmah župnik šalje svoga kapelana nakon 3-4 dana, idi gore i vidi šta je. Kad je gore došao, Markovo tijelo ne raspadnuto miriše poput voska. Zakopali ga i onda odmah župnik izvijestio kongregaciju u Rim, ali kako su to bila teška, turbulentna vremena, nije ni korelacija odgovarala, nije se više ništa poticalo iz ove strane, ali je upančen u narodu da je završio život mučenički i svetački. I evo naš biskup ovih zadnjih godina potaknuo je to, napisala se knjiga o Marku Milanoviću, ispitujemo, istražujemo gdje bi mu bio grob, ispitujemo u narodu mijenje kakvo je, narod je zadržao najnju uspomenu, iako je to bilo 1859. Nadamo se da će nekada doći na oltar i da će postati i blaženik i svetac Katoličke crkve. Bog daj. Šta vama znači križni put? Pa znači mi puno. Zaista, i mome narodu spocu znači križni put puno, a i meni kao svećeniku. Na križnom je putu i na Kalvariji Isus nas od i tako su lijepe napisane molitve za onih 14 stajališta križnog puta, kod svake se može razmišljati o Isusu. On ide na križnom putu dragovoljno. Uzeo svoj križ, padne, ustane, padne, ustane. I to je poruka i meni svećeniku i nama vjernicima da treba ustati kad se padne. Nije strašno pasti, ali je strašno ostat i ne imat više snage da se čovjek ponovo ustane. Onda on nosi križ do kraja. To je poruka nama. Uzmi svoj križ i nosi do kraja. Nemoj posustat. Nemoj ga sa sebe bacit. Nemoj odustati. Idi do kraja. Jer kad si došao do kraja, onda si uspio. To je Isusova poruka nama. Nema čovjeka bez križa. Nema osobe bez križa, ali ako ja taj križ nosim drage volje i nosim ga za Isusom i s Isusom i donesem ga do kraja, onda se moj životni križni put isplatio. 14 postaja, od postaje,
to se može razmatrati satima. Pa onda pjesme koje su prilagođene križnom putu, stala plaču i tužna mati, gledala je kako pati, sin joj na križ uzdignut. Stala majka pod raspevom, ma što mi je draga ova pjesma, stala majka, ma nije ni ona pala, nije se ni ona izgubila, nije se obeshrabila, ona stoji pred križem svoga sina, stoji, plače, teško joj je, ali stoji, nije pala. I ona je križni put čitav izdržala do kraja. Ljudi vole pobožnost križnog puta, pogotovo je u korizmi. Korizma je Bogom data da se ljudi obraćaju, mole, učvršćuju svoju vjeru, poste. I vršimo inventuru svoga života. Čovjek se zanese tijekom godine, ali onda u korizmi svak se malo zabavi sobom, svak malo uđe u sebe, a onda mu crkva baš nudi razne pobožnosti, a jedna od njih je i križni put. Evo, vjerniče, brate, sestro, pođi ti s Isusom na križnom putu, proživi taj križni put i dođi do Kalvarije. Meni kao svećeniku jako puno znači pobožnost križnoga puta. Molim vas lijepo da nam predstavite u kratko vašeg biskupija. Mi se sada nalazimo u Trebinjskoj biskupiji. Dakle, lijeva strana Neretve, od Neretve do Trebinja, od Neuma do Nevesinja, to je područje stare Trebinjske biskupije. Ona već 150 godina nema svoga biskupa. S nama danas upravlja biskup iz Mostara. On je administrator Trebinjske biskupije. Među nama svećenicima nema razlike. On mene može sad iz stolice staviti na neku župu preko Neretve, onoga izvorne strane na ovu stranu, mi to držimo da je to jedna Hercegovina, jedna, kao jedna biskupija. Ali je ipak teritorijalno i povijesno ovo posebna, zasebna biskupija, zase Trebinjsko-merkatska biskupija. Trebinjska zato što je imala sjedište u Trebinju. Merkatska, kad bi Turci zaprijetili biskupu u Trebinju, ili mu možda pravili zamke da ga ubiju, onda je Dubrovački senat dao biskupu Trebinjskom tri otočića u Dubrovačkom moru. To su Mrkan, Bobara i Supetar. Mrkan, Sveti Marko, a samo oni kažu Mrkan. I onda je tu bio benediktinski samostan i tu bi se Trebinjski biskup ponekad sklonio i sa toga otoka Mrkana upravljao Trebinjskom biskupijom, zato je se u naslovu zove Trebinjsko-mrkanska. Ona ima 15 župa, gore najsjevernija Stjepan Krst, Rotimlja, Stolac, Aladinići, Prem, Čeljevo, Dračevo, Domanovići, Hrasno, Hutovo, Trebinja, Ravno, Trebinje, Gradac i ne, 15 župa. U tih 15 župa ima jednom 23.000 vjernika. Mi smo ovdje istok katoličanstva i odavde su ljudi bježali, selili se, ali ovo što je ostalo, dobro je kvalitetno. Ne popušta, drži do svoje vjere, poput Marka Miladovića iz onih turskih vremena. I ta Trebinjska biskupija je stara preko 1000 godina, starija od Zagrebačke 100 godina. Dakle, kad smo mi na ovim prostorima imali biskupa u Trebinju, Zagreb još za 100 godina nije imao biskupa. Pa smo ponosni da je kršćanstvo tako korijene uzelo davno na ovim prostorima. Što znači riječ da ste dekan? Dekan znači desetnik. Dekan je u službi svećenika jednog dekanata. Može biti u dekanatu 10 župa, može 5, može 15, isto je dekanat. Dekan je u jednoj sredini s braćom svećenicima pomalo koordinator duhovnog života. Recimo, dogovaramo se zajednički kad imamo božićne ispovijedi, uskrsne ispovijedi, u ispovijedi za patrone župa, onda biskup pošalje iz biskupije neku svoju poslanicu da se sastanu svećenici iz dekanata pa da rasprave o jednoj papinoj enciklici,
da rasprave o nekome problemu na terenu biskupije, onda su svećenici sastave, dekan je obavijesti, bude taj sastanak, zaključke napišemo, pošaljemo biskupu, onda kad se bilo što organizira, dogovaraju se svećenici na terenu, pomalo to dekan koordinira, neki skup ministranata, skup mladi, hodočašće, neko obiteljsko, neka duhovna obnova naroda, rekolekcija duhovna obnova svećenika, priprema mladi za brak preko raznih tečajeva i priprema zaručnika za vjenčanje. Dakle, evo, dekan je u službi kolega toga dekanata, zajednički se dogovara s njima, više je to služba nego nekakva posebna vlast. Odakle uzimate moć da vas ljudi vole, cene, sve to uzimam od gledatelja emisije Potputi Hrvatskog govornog područja? Pa evo, svaki svećenik, svaki vjernik nalazi snagu molitvi. Molitva. Mnogo može žarka molitva pravednikova. Molitva. Molitva je razgovor s Bogom. Mi svećenici imamo svoj molitvenik koji zovemo časoslov ili brevijar. Svaki ga dan molimo. Svećenik moli svaki dan krunicu, svaki dan razmatra, svaki dan slavi svetu misu. Dobra priprava za svetu misu, dobra zahvala za svete mise, svećenika drži na visini. Evo ja kao svećenik tražim snagu u molitvi. To Isus tražio. On je nama dao primjer. Prije svakog svoga nastupa Isus se izmakao u osamu i moli se svome nebeskom Ocu. Evo kad je kršten na rijeci Jordanu, onda se povukao u pustinju 40 dana. Njegova korizma. Na molitvu, post, pokoru, ipak prvo molitva. Molitva. Priprema se na veliko djelo koje Bog stavlja Otac predan kroz 3 godine. On se povlači u molitvu. Prije svakog čuda on se moli nebeskom Ocu. Svatko u Kani Galilejskoj, Isus izađe, pomoli se Ocu nebeskom, pruži svoje ruke. Zovu ga Marta i Marija. Isuse, naš je brat bolestan, dođi što prije. On došao, Lazar umro. Pomoli se Isus svom nebeskom Ocu i uskrisi Lazara. On se uvijek prije svakoga dijela, prije svakoga posla, prije svake propovjedi molio. Evo, i ja kao svećenik nalazim snagu u molitvi. U molitvi. U svetoj misi. U brevijaru. U krunici. Onda u molitvi Bog meni govori. I svakome od nas. Duh Sveti je nama na krizni dao 7 darova svojih. Mudrost, razum, savjet, jako, znanje, pobožnost, strah Boži, savjet. Duh Sveti najbolje savjetuje u tišini, u molitvi. Ne može me savjetovati ako sam u buci, u trci, u garanju. Ne može me Bog tad savjetovati. Nego kad sam u tišini svoje duše, u molitvi, u razmatranju, u crkvi, u sakristiji, u svojoj sobi. E onda me Duh Sveti savjetuje kako ću ja kao svećenik postupiti da bi uspio u ovome svijetu s ljudima i da bi uspio ljude što bolje primaknuti Bogu. Dakle, nama daje svećenicima najviše snage molitva i tu nalazimo sebe najviše molitvi, a to preporučujemo i svojim vjernicima. Što bi na kraju misije kazali našim gledateljima? Pa ovo je godina vjere. Rekao bih gledateljima, ako su vjernici, ako su katolici, ako u Boga vjeruju, da se vrate Bogu i da se vrate svojim izvorima. Mi ćemo ove godine u Stocu imati od 10. do 17.3. misije Dominikance iz hrvatske provincije koji će doći ovdje i skupa sa mnom i s narodom 7 dana moliti, razmišljati, ispovijedati se, pričešćivati, mise govoriti. Papa je ovu godinu proglasio godinom vjere,
da obnovimo svoju vjeru. Oslabila nam je vjera. Kršćanska Evropa. Ona nema trećega. Ili se obratiti, ili će se uništiti. Evo, i mi smo u toj Europi. Mi se moramo Bogu vratiti i vratiti se svojim izvorima. Ja sam zamolio vjernike preko oltara u propovjedi, vratimo obiteljsku molitvu u svoju obitelj. Bože moj, što bi to lijepo bilo da se obitelj naveče zajednički pomoli Bogu. Ja kažem, ne moraš moliti dva sata. Sad, pozdravi Gospu. Zvona zvone na podne, uvijek u dvije minute. Za dvije minute mogu pozdraviti anđeo Gospodnji. Ili moguće da se jedna obitelj u 24 sata koliko imam u danu, ne može dvije minute sastati i pomoliti se svome nebeskom Ocu. Pa ne možemo ni te dvije minute, ajde moče naš. Ajmo najljepšu molitvu koju nas Isus naučio, ajdemo obiteljski zajedno, dijete pošlo izaći vani, ono će na računalo, ono pošlo da nešto nauči, odlas bi nešto gledao, majka bi na televiziji, ama možemo li naći pola minute iz molitvića naša. Kad bi vratili molitvu u naše obitelji, sigurno bi naše obitelji bile bolje, jače, kvalitetnije. U godini vjere obnovimo svoju vjeru. Zahvalim se vam na prijemu, razgovoru. Vam poželio obilo Bože i blagoslova na vašem životnom putu. I riječ hvala je premalo i nekom dobri Bog naplati na nebo za sve dobro što činite za vjernice. Hvala vama i želim i ja vama puno blagoslova uspjeha u vašem plemenitom radu i hvala vam još jednom na poziv u ovu vašu misiju. Hvala lijepa. Gledatelji, ja vas lijepo pozdravljam iz Bosne i Hercegovine. Hvala Isus i Marija. Hvala Isus i Marija. Naša suzo i slavo, od istoka do utoka, teci vodo slobodo, teci pjesmo, teci suzo. Stop.